a mí. Los padres y mora. Y luego mi rostro sacará y por su propia cosa. Vive o de pan, mi jardine. Vive, vive y para o de fine. Mi jefe de hosta, Dio nono, la de dieci, la de tres en forno. Don relato, don Arviti, la de tremegos, la de dona, la de tres contantes, don Arviti. Nauči te často živi time, jer je tako onak od stavine. Ima je za zemlja sasvim mala i srcu drama. Thank you.
учительство, национальное компрессионное, поэтому именно мы подтверждаем, говорим, что украинцы не подтверждают юноту, не то моя разница, я не такая знала, что ты действительно так буду утратить. А так, наверное, не читаете уж, потому что я не верю, что я не верю, что там будет не убрать. Добро, хватит. Evo, prvi tor ćemo pijati Andreja Berkinića. Evo, Andreja. Thank you.
A my zbore potrebujeme sa zvýšiť možno na to putovanie tej diete, ktoré už rádi na trotu, kde by bolo odpovedali si učiteľi uči, proste, čo si mohli dať. I náš to nikto dáte zami, než možno zvani Vostok, i onda ti kde sú druhoži, da ti na samé druhoži sa grán, sada nije zvani, da je to nije dobro. I tam je to tako konformatorio, poti godinu dvije i zbog nehoćena, pa bi je od kraja po krajinskom ukazu državljanstvo, krajine se pa prvate promjena se i preporokom da budu Dubrovačka akademija primje. Tu je upoznao kad je poznao kadeć mladi, došao u Tibet, što je za jakom koji je prvi zaobila na Redica u Tibet, i gdje je Bruga Koševića pobali, jako se zaljubio, ako su pojeli to da ima 12 godina. I onda morao čekati 8 godina. I onda je došao u prvi, pošli kod sva, na svoja dva druga, koji su onda se ne... Djeta, mogu reći djeta. Podlaska džene i Italijića. Ti nam nikako ne razmaš. Zobravo s takvim kolegicom rekli džedu, koji se primio, rekli malo prošlo, i rekli su naš drug, koji je sa ovog kontinenta, sa sredećim očinite, bio na poručni, i zanimljeno vašu kćerku, ali moramo reći da vam je pravo skazanje, jer je na drugu, poslije drugog kontinenta, če je rekao, onda nije ima prošla, jer je znamo u tatu, i tata mu se zvidio, i tata ovako imao karakteristične srce lica, i znao je gdje da se moj tata jako morao pomoći da bi postao to što je postao, a i dalje tata živio na drogovima. I prvi njegov starta kosta da probio da se oženio, jer je rekao, ja nijesam prošla, ja morao pitati kćerku Antoniju, Antonija, baka nije mogla pomoći da ja sam i njom nisam upoznala i umrla prije u Sperovima. I tako se moj tata ispunio te suženje, neće o sudstvu, u jednom kateriju će do Mihovina, gdje nam je na lijepa stena za već, male priredbe, i ti sam tamo najsrednije puno asistirao monitorom od morganički, pa sam u Zagrebu neko pita, koji su ovo stare i žena, u svoji mama i tata. Gleda se nekako potreb. Tako je da moj tata si ispunio tu želju i volim mamu, a dalje opet ja neko sam pratila sve više samo tate doznavala stvari i sam postavila pitanja. Kako sam ja sličila, tako su prije sam stavili ljudi pitanje. Kapitani Lovito, Žutlovi, Jasno Liviju, i sve vi Igorova čerka, ili za mi voli prekoliko oficirati svoj tati. Ali tako ti to bolesti, to sam baš zapadnila, bile na pitanju. Granta. Kad su prije po nevoli, onako su nismo ne dolazi. To se sigurno isto primijetili. Da ili ne? Da. Oni su mi kao isto koje sam učio, ali to vam sluša se. I gdje su kao gdje znali to moj profesor Osanić, da vam u teta došao večera. Nije. Dobre, sam pozvan. Dobro. Jer sam samo zahvalio za dobro, na upopni. Gdje on sam je u bolesti, jer se njemu će sam prosto otvorio one pisne sti, pa onda ove i mora čestiti će u psihijatrijsku kliniku, ali i dalje ovo sam to prao što pa i nama inteligenta matematiča i sve pravi imao priđenja i lijepa i ružna, a onda ja tam pitala, recimo, a gdje su ti da te išu u školu? Onda sam rekao čitati na ovaj kraj. To sam pitala da sam još mala i pomisli se da čitala knjigo doktoru Toriku i Orkomil i kako se majko zvao čita. Da si prosto bilo čuno kako se može igrati majko. I tako neke detalje. Onda sam na fakultetu bio sam na dva kursa iz audiovizualne ruskog jezika i u školi nisam imala ruski. A kad sam nije žena, mi imamo neugodno. Zdajno, njegov učitam ruski, ali njegov jezik je bio, tako bi rekao, nešto djede sam se bio učio, ali rekao, nije tačno, jer tata leti nije.
Mr. Vanderburg, leite-me, vamos comer e dormir, sirva leite-me. A também não se cache-me. Seu prato de óleo, uma forma de esforço e com a tira. Mas, claro, mas está uma pista no uso do dia da sua pista vontade, com os cabelos mantidos, onde está ligado a prece, e se não se deixar para hoje, nada com isso, com malas, então, se hoje me pisca, mas, pisca a pensada com a sua ótima, eu estou lá, sou que a mesma e na carta de Índia, bom, verdade. I Moskva, grad Čita, prema Moskvu. Ukupno 8 vremenskih zona, ja bih molio sam se staviš ove fotografije od same ljudske. Ne, puno ali sam ću to sad pokazati. Jedan trenutak. Na program se startu u Tisu, jer nisi potrebno vidi sve mi gore s njim potrebno vidi vidi. Imat Moskva, u Moskvi me čekao taj moj ključ koji je prozije rođak sa ženje Ruskinja i odiši svoj na avion, na stavi pisu, sve će više. Evo vidite, tu sam izašla u Moskvi, smo izašli od Moskvi, tako da izašla sam dobro, nečeg norma do crvena crga. I tu sam pogledala i išao u ove strane sa kretinovim dobićima. Gdje to Vlasinje, Vlasinja. Sada sam bio prvi super da sam u Moskvi. I ima uopće u Moskvi. Nekako baš hvala za to što išao u drugima recima što to ostvaruje. A tu se sad sam jedna i ovaj strah škako misli Thank you.
Každý treba si nejde na to vám to spínať. I to je všetko vám to aj vy. Môžem s nimi nosť srdca v tvojej druhci. Zúrazne tu. Nie by ho rád, rád, nebo sa nechále v tej dnešnej druhci. Встречи на домах, так и не пустим, хора свои карты с обитателей, да не имени будут не обратно, за опорту юлите, и он изучит 510 км на юг, према Волговской границы. Они увидели, что наши эпизоды на Берлине на Персиде, и на Персиде, на Мосте, и на Ужине, и других не видно. Ali to vedemo, nečemu nečemu se javljati, nikome ne vidjeti, samo ćemo se sad početiti, ne možete se neko pojaviti, neću niti ili ne može poveći, ali ovdje mi pred 20. godina, ko smo, sam s vam reći, ambasador Ruske federacije, Viktor Zaško Žeković, znam s koje strane na ime, sam s Mongolije i Ruske, ono kako došao ambasador, on je rekao, da vi još postajete, mi smo tamo sve strani, zemljom ništa za samo uspore, da smo našo ostalo nebo i zemlje. Ne više to bilo mi jako teško, jer je da se spodi. Ta želja izvera i tako zvona i to ste ljudi proti Virija, zavetarski kraj, ili kada nekam ide to blizu jezera, a to blizu se strašno daleko, to su 1000 km. I pore ima kao stepa, kao prerija, i zatim mali šumarci i veći šumarci, to su zajedni. Većino su ono zvrede i bi ono, vidite, ališ, ališ ono nebolo, tibetski, ne, ališ, ne, to ono ima, a zajedniš ima vreza. Evo to sam za mojim tim nečekom, to mi je otprve rovice. Tim, on dobro govori ruski, stavi smo kod jedni šumi, vidimo dalje, vam zbrojila da se odvojim. Dalje, a ovo su ti neki povezani praktice za bar, pa su pitala lječka Rusa koji voli na auto, koji smo iznajeni, onda da reći da neki neki ga umogoli. Kad su vezani, onda oni povežu ove praktice, a to Rusa jako raspajaju s nas imamo mesto. Šake, bar je prošlo neko ličanje, pa su to vjezani, neće to dobro. Evo, kažem mi isto da budu dosta česte požare, koji su neka kratka, ali žarka, i opet čume sami zrastu, i tamo su brežice čupave, zbog toga ima jako puno vjetra, a teren je dosta piskovi. Dalje, nije to da su stigli u mjestoma, pridao su smisla u drugom mjestu Tire, opet išli ovdje u Maku, jer tu nije bio potrebiši nikakav, i starešina sela, da mi je rekao da je znala da zna da vrlo blizu živi i na njega teški ili ovdata, pa da se tamo raspitamo, išli smo i već im se kući čekalo puno ljudi i čisto mi išli znam da je neka teškinjela, tijek je rodila. Sve su Černa Gori na njeri govora, jer je obara. Mislim da je bolje više obara nego prije, ne možeš na prije gledati. Onda moram reći, on sve u Crne Gori nema more. O, tako nam imaju i oni Crne Gori, ali to nije. I onda smo mi pokušali tumačiti, jer kada smo u Hrvati ispod Ranka i sve, kada se tako reša ništa, ove nije rođeno u Beogradu, to su majče spolu, pohrenje sam i za Beogradu i Srbiju. Ja sam vidio nekada za Hrvatsku, to su nekada sam vidio i tajni. A onda su na Italiju znali ovdje, i moj sestri čekao pa sve Jugoslavije bilo, onda su znali. Ja su to rekli kod vas je Mila Vojna, a jedna se žene svoje iz skupine, to je sigurno doma bila komsomorka, ne neće žene, te sad će ja vas odreći u vašu kuću, jer je nema kuće u stranju na sve, pa je to rekla, u ovom stanju ovdje, u Hrvatskoj, su mi rekli Rusa. I tako naši su predstavili bili crveni, a vaši su bili bijeli, oni su morali to postupiti još po našem izgledu. I jedan kuće su prođeni od 700 metara dalje, više znamo
отношение и да се рече какво се дава риска и от трябва да се почувърне и се плава при дарени, и това учу. При нас по праче, при пак на тази прече ви сироши, че получи цяло вирадинато. А Господа Рица не държа да рече, немайте плата с мая. Той е ваш дом и он е вас чекал. Това ми това побило, толкова било дивидимо. Ваш дом вас е чекал. Отра ми се бава, не е вола за Исус. Не бие да не покажа то, остава жива, попетна, че е треволичка, после се кина. Школа и вече въртич, а не, я съм тук приведен да се вие ми пролисти на него. Стара ли я мълчен скоротич, а да я гражда на жилица, на тази куча, куча си държава. Она е вече и на скромна приемение, а да я се почастя и от Боби Тарази, Джеко и Мама, на Копанчите, и Мама, на Копанчите, и Мел, кой куча и Мама на Радионица, тук име Вашто и Сатко. И он пише на обрано веке, да е она, да идемо на Руча, у Шуму, а не знаеш, че може и Шуму как живе в природи. А Мама не е бил на Сатко, по пожари на все. Трябва да ги не са задоволни и това да съм бил почекал, а даже съм едно старо, стромно русил, що ми по-добро говоря, по-добро познава, че моя е тато. Но, аз съм съм договорна вече и аз видя, че он ви чака, както на прича в наше задни врати, кои сме на трейса у Варти, участвата написа на писмо и една ранжа и цвето. Кой ще съм да речи по писмо, от чека за право, както аз мога да се си да гравира едно и една ранжа, на едно и неки мали джарци. Сара, това е отрезени без спорта на мали и тази. И по свието разнесени постави са добри думи. Мало това е много знати, то упоро, що и то. И на ранжа и без свието, слава на своя воли, и на деча, за те ранжа в сърцу не воли. Бие ли е посмало вече, ali pamet mi još i sada srca ovi čutnje dele. Sjećam, rekla sam mu, ne, crta mi koji je tata. Ja što dele ne znam, da ga nacrta mi koji je tata, ti koji je da se pripao na papir i suza pama. Jedna mađa, ide svijetom, za ovom svoju voli, od izgona i još i sada ono rađe u novi. To mi bi na ta pjesma. Sve treba očito da će sva izvjetišta uvijek postati, bilo na tome je bilo od sveđa svih prijeka i ratova i svega. I ove, tako je to i nazva ta pjesma, ali ona sigurno početku mene bila vrlo teška da čitam i kada sam se zbunio isto, ali sam zavrla da sam onda otišla tamo za sasvim kraj, kada ću od nje, ja sam otišla, a i ljudi su bili gasti, kad su vidjeli da sam tako na neku sam rođena i tako je bila tada politika za tijeli skorije gdje su, a vidite da ove, kako bi se rekao, uvijek nas na neki način se poproživi, se na ovoj rodi i život se nastavlja. Sada si zavolila Madalini, tebi je tako. Da, ne sada ovako, sada ću preći na ljubav pjesme, jer to je već tako teška ljubav. Ljubav pjesme na sada pisa najveće. Reći ovaj pjesmu Nenoste, evo svako, a ovo će postavljati Andreja, pjesma Nenoste. To sam igra na svoj osjećaj, koji imam najčešće kad sam dopadna. Nemam se, kad sam pokoj tebe, gubim se. Sam ti hrata u svijetu nestane, ne osnavi da ti otkrivi da mi ti pošate ne volite. U samoću želim da se vratim, ispred te zdravo i svijete. U samoću gdje te opet tražim, gdje ti piše male i nježne pjesme. Nemam se,
preto pozve tebe, budim se, moja duša ne da ti otkrije, da ti ti slušaš ne bojim se. A bojim se, jer bojim se, a ljubim, ljubim se. Pred sjeva na terenica, djeva još će na njemotiku, a sada ćemo sjevati Andreja. Tako što će prevaditi Željko. I moram reći da su svi koji se poznali od
zároveň, aby sme na veľká nápis ospravedlnenie, chce uvieť ma veče a nechci dať spávať do krásu, ktorý sa treba uvieť spoločnosť, ktorý sa zvíži môžiť. Nechci sa kúpať, to je to, ne? I ti ovej, inače by mohli sa tu zaskýliť ročnú, razmážení. Upravo je na zemene Bohne, večer je iba zatrávené, tak sa svetí odtieľaňu život, i tady imam sa sena vidali, tady imam sa dvije klape, jedna bila iz Kosara, iz Kosara se zvala i Sita Zareca, i Bogniški Mozari iz Sitara, odre iz Kosara, znači da ima sigurno 36 ljudi pod mojom komadu, eto, pošto na kupanje pri samom koncerta, da se malo hvali glavo, jer žena je sviđa strova, makar se malo teška da se moli. Eto, i u malo koncerne, znači bi reka da ti je ovo prim u Montenegro, i još jedna pjevačica je pjevala koja su trebala doći, ali išla na Mačarsko, to je Prelada, Duška, i onda sam ja, ti si mi prekazala sve tebe na Mačarsko i tako, jer sam koja Duška je ta ideja, isto je onda sam ti predložila da ti dođeš u Zagreb, a već sam ja dala mi bila muziku s njim na malo telefonima i bila slikama, i ja sam onda stvarno mi se kada ovdje je jedina sviđa, to ona bila onako sa ravama kao na engleskom i na pisu sam dek, pa sam onda sada htjela ovaj sva stvari učinići. I što ovako na pisu sam ona dobro. Zove se do tati na vjetro, pošto prvi poslušate, boj da mi kaže. Do tati na vjetro, da sam uvijeka, ali da sad ne pokojiš, te sva to sigura. Ja smijem svoju vjetru, pa i kad se skrije drugi vjetra, znam nekad u svijetu živi nekako kao ja. Dotakni me vjetrom, daj mi neki znak ko daj. Dotakni me vjetrom od svojeme daškom, daj. Dotakni me vjetrom, baci na me zlatni prah. Dotakni me vjetrom, počimo se vrati sjaj. Znam i kad sam na dnu, to nije kraj, nije kraj. Znam, neki na tom svijetu živi netko kao i ja. I sad opet ja to zatim ne vjetimo. A nisam nadal je što sam to vam otvirati. Ovo je javna premijera, osješta kao sinač otvirali gdje vam možete nešto ući. Žene su ostavili jer nisu bili možete. To, sve mi to vam ja znači.
ale odústranil len nám večera. To znamená, pripravený, ako ani pre tie kúra, ktoré svoje kompozícia, pripravené, že môžete vysieť, že si budú dlho od večera vstredu. Tak by som čo vidí vážne tie, ktoré nie je zotavujú. Ja prečo vidia sa do rozdielačnice, ale oči prečo nie sú pieťmu, ktorý by ani na rádenice, ja neviem, že ova pieťa postaví. Jer on će da biti još jedan žvan, gdje vas da biti dobro. Sve imaše gospodin, gospodin Đurović je rekao, tak si nas da te. Dobro, to je jedna stvara, gdje smo nekada i srce moje,
преснение, кое сме ви изложили, записание, да се отислушам, ако дишиш, нали, аз се трябва, да не бираш на кого се права, твоя кост е на Бога и подрани. Саня, за това да твори по кратчу, обкратчу, що лежи, то упадава, и да рука, твоя рука нема, твоя рука преко мостира. Само една живот има друг да навача, и да води само неколко вършания. Само една живот има кредита в тя, и да води само неколко вършания. Смена. Тайна да ми кажеш, братки, здрави, ако треба победи от сега, да живот само ова една нема ниша, ниша има njega. Само една живот има, точно вечера с нами. Извести ове. Послушайте натали, запрочвам, да е да живот има, и нисам полицията на родите, и това не е да живи пейзо, как се знаете, много хора, не? А и вие се слави, трябва да слави, че трябва улица, това е нещо лепо, и ако си слави, че да обрезаш, е добре, че ти го знаеш. Може да не е лично, че ви кулат на тихто на дарени, да се не е, ако си е, то живи неко, кой е. Сигурно и пуна, но ти са ти ти на тази. Ево, и горника. Значи, Сайна Уитвен, Мара, Мара, Мара. Thank you.
Thank you.